državni tajnici imaju jer su oni dužnosnici, više imaju veće plaće oni koji nisu dužnosnici. Dakle, imate recimo, znači, ministri, državni tajnici, glavni tajnik, ravnatelji. Dakle, ono što se dogodilo sa znatnim rastom plaća ljudi koji su službenici, a ne dužnosnici, je da mnogi od tih ljudi danas imaju veće plaće nego ljudi koji su politički na čelu resora. Meni je drago da ti ljudi imaju veću plaću, ali u načelu što je čovjek na odgovornoj poziciji treba biti adekvatni plaća. Znači, to više neće biti? Pa vidjet ćete kad bude predlog. Nema problema da sad to nekako kalkuliramo koliko će biti. I samo još jedno pitanje, prema trenutnom stanju stvari, predsjednik Republike je taj koji ima najveću plaću, pa će li to ostati tako, pa će li se to razmatrati? Mi nismo to mogli tako izgledati. Norveška, Španjolska, Irska, jutros objavljuju da će priznati državu Palestinu, Izrael je pak povukao svoje veleposlanike iz Norveške i Irske. Koji stav Hrvatske hoće li Hrvatska učiniti isto? Pa ne, u ovom trenutku ne razmišljamo o tome, naša stalna pozicija, pozicija koja je bazirana na rješenju dvije države, ali na način da se dođe do dogovora, dogovornim putem do tog rješenja, i ta pozicija se ne mijenja. Evo, Tomašević je izgubio za sad projekt vodovoda, bili su 20 milijuna eura, međutim kaže da će tražiti ipak pomoć u financiranju od ministarstva putem europskog sredstava. Je li to prioritet? Pa gledajte, što se tiče aglomeracija, što se tiče vodno-komunalne infrastrukture, moj cilj kao predsjednika Vlade i Zagrebčanina da i Zagrebčani imaju kvalitetniji sustav i vodovoda i odvodnje, da što manje vode propada, da se što više učinkovito koristi i da se taj projekt realizira. Mi smo bili u kontaktu i tražit ćemo rješenja kako da pomognemo glavnom gradu da se isfinancira tako veliki projekt. Koliko ja znam, to je projekt koji je vrijedan više od 250 milijuna eura, ne znam sad točno na pamet, ali sagledat ćemo to sve i pronaći rješenje da se i glavni grad Zagreb dovede u poziciju da realizira projekte koji su važni svima. Ovdje je nešto što ću ja o tome posebno voditi računa da nađemo rješenje. Hvala kolege. Eto, može.